Još je u nama ponešto prisutan da strah, a onda osobito su vidljive posljedice u Požegi nakon onoga kratkog, ali toliko neobičnog nevremena koje je nanijelo više štete koja još čeka da bude popravljena. Dok preporučamo Bogu sve one koji su jučerašnjim tim događajem pogođeni, želimo da nam Božja riječ prosvjetli srce i ohrabri nas u svim pa i u tim okolnostima. Draga braće i sestre, postoji puno događaja koji se svakodnevno zbivaju u Hrvatskoj i u svijetu, kao i ovaj već spomenuti, kojima ne znamo do kraja dimenzije, a kamoli domete, ciljeve. Ali ovaj danas koji se zbiva u Požegi, sveto prezbitersko ređenje, nije događaj koji je naš ljudski, pa da mu onda pogađamo do kuće stići i kojemu je značenje. Nego Božja riječ koju smo navijestili, ona nam zapravo događaj predstavlja u svoj njegovoj dubini, širini i visini onoga božanskoga, jer je događaj koji slavimo baš tako, božanski. Isus nastupa u evanđelju koje ste upravo čuli i tumači tko je on i tko su njegovi. Mi se susrećemo da kako svaki dan s nekim vlastitim tumačenjima o sebi samima, a onda se iznenadimo kad drugi počnu o nama nešto govoriti, koliko znaju, a još više ne znaju. Isus za sebe kaže, ja sam pastir, i dodaje dobri. I onda nabraja tko je to pastir dobri. To je onaj koji polaže svoj život za ovce. Još će kasnije protumačiti više, ali ovo je bitno. Pastir dobri je onaj koji život polaže za ovce. Time što polaže život za ovce, sve je rekao tko je on i tko su oni za koje život polaže. I još onda dalje tumači, poslušajmo ga, on nije najamnik, nego je on pastir, jer najamnik bježi kad vidi vučiju situaciju, vuka koji želi razgrabiti i rastjerati, nego on, pastir je dobri i po tome što poznaje svoje ovce i one poznaju njega, i još će na kraju dodati da ovce njegove čuju njegov glas i slijede njegov glas. Koliko li Isusovih izazova pred kojima su stajala dvojica naših ređenika, Marko i Robert, čijih je sve glasova bilo koje su mogli slušati, koga su sve poznavali i poznaju za života, koga bi trebalo slijediti. Oni su se sprijateljili s Isusom Kristom, i to do te razine i do te mjere da su čuli njegov glas. Ne čuju svi njegov glas. Čuli njegov glas kojim je pozvao, pođi za mnom. A onda mene poznaju moje i ja poznajem svoje ovce. Kako li se to zbiva u našim srcima, u ovakvim srcima, ljudima svećeničkog poziva, da se upoznaju s Isusom Kristom? Poznavanje nije pitanje nečega izvanjskoga, nego ono uvijek ide kroz one najdublje odrednice našega srca, i to poznavanje je utemeljeno u povjerenju, i to u snazi povjerenja. Povjerenje je moć, moć duha kojom ja pristupam drugoj osobi i otkrivam
najistinskije tko je ta osoba druga, ali za mene. Tko sam ja za tu osobu i tko je ona za mene? Isus je jasno rekao tko je on, on polaže život za svoje. Ali tko sam ja za njega? Poznajem ga i slušam njegov glas. Eto, to su naši ređenici. Upoznali ga, otajstvo je. Čuli ga, otajstvo je. Stoje pred otajstvom oni i mi, ali činjenice su tu. Zahvaljujemo Bogu, zahvaljujemo Isusu Kristu, što je tako ušao u njihove živote, da je postao njihov poseban životni glas, životni poziv, što je postao njihovo posebno poznavanje. A onda s druge strane zahvaljujemo Bogu što su oni, što oni nisu ostali stranci Isusu Kristu, nego su ga upoznali kao svoga najboljega i odgovorili mu, čuvši njegov glas. Što se zapravo danas onda događa nakon tih početnih prvih koraka? Tumači sveti Pavao, pišući Rimljanima, da je crkva također otajstvena stvarnost. Crkvu mnogi gledaju kao neku udrugu građana ili neku organizaciju koja dobro funkcionira ili manje dobro funkcionira. Traje do duše već 2000 godina, ali gledaju je pod organizacijskim, društvenim vidikom. Sveti Pavao tumači svojima u Rimu, braćo, kao što je jedno tijelo koje ima mnogo udova, to vam je crkva Isusova. To je On, Isus Krist, živi i uskrsli, On osoba prisutan među nama. A nas poziva i osposobljuje da budemo njegovi udovi na tom jednom tijelu koje On od nas ostvaruje i izgrađuje. Sveti Pavao će govoriti o velikom otajstvu, povezano do duše sa ženitbom, ali crkva je uistinu veliko otajstvo. I onaj tko svede crkvu na izvanjsku razinu, nije susreo istinsku crkvu Isusovu, nego pripovjeda nešto što je on dohvatio i dodijelio da je crkva. Želio bih dalje nastaviti. Sveti Pavao tumači da je ta crkva Isusova u kojoj živimo mi ljudi, dar, dare imamo različite i milost, milosni darovi. Kakve li tvrdnje? Ja i ti, svatko od nas koji smo krštenjem ugrađeni u Isusa Krista, sasvim smo poseban milosni dar Boži po toj ugrađenosti, jer po nama živi uskrsli Gospodin, ostvaruje živost, životnost toga svoga organizma, naravno snagom svoga duha. Pa onda daje, kaže sveti Pavao, da jedni budu služitelji. I što trebaju ti koji su služitelji biti? Jednostavno neka služe. Drugi poučavaju, neka poučavaju. Treći ohrabruju druge, neka hrabre. Ima onih koji su darežljivi, nek budu darežljivi. Ima onaj tko je predstojnik, neka bude revan, a onaj tko zna biti milosrdan, neka je radostan. Sve je to raznolikost Božjega dara. Danas je prigoda, draga braćo svećenici, prepoznati najprije sebe u tim dimenzijama milosnoga dara. Mi smo milosni dar Isusovoj crkvi ovdje u našoj hrvatskoj domovini i to ovdje u našoj Požeškoj biskupiji. Taj milosni dar je uvijek u nekom služenju, ne u nadmetanju, ne u umovanju, nego baš u poniznosti i služenju. Koje je to služenje koje meni dodijelio Isus Krist?
Evo nas kao svećenici smo i danas ovdje na ovom slavlju. To znači postavljen sam da budem navjestitelj Isusa Krista i njegove pobjede nad smrću u njegovoj osobi. In persona Christi, kaže latinski. Dakle, u sakramentu svetoga reda Isus Krist snagom svoga duha me je izabrao i sebi glavi tako pridružio da vjernici i drugi kad me gledaju prepoznaju u meni prisutnoga živoga Isusa Krista koji je crkva i koji vodi crkvu i mi s njime crkva. Da, mi, ali uvijek on prvi, mi s njime. Nema crkve bez njega. Nema svećenika bez njega. Nema moje službe koju vršim bez njega. Dragi naši ređenici Marko i Roberte, vas, dakle, Isus Krist u sakramentu svetoga reda kao izabrane i dragocjene svoje prijatelje uspostavlja danas u zajedništvo prezbitera naše Požeške mjesne crkve da biste s njima bili povezani međusobno, a zajedno povezani s njime glavom našom i onda vršili ono poslanje koje ne može nitko drugi nego samo svećenik kad ga on, Isus Krist, uspostavi za svoju službu i poslanje po sakramentu svetoga reda. To je vaše dostojanstvo, ali još više, to je vaša uloga u crkvi. Kad god neki ud u crkvi, kao na organizmu tijela, kad ruka boli, kad boli oko, kad boli noga, onda osjeća to cijeli organizam. Budite takvi u zboru prezbitera naše crkve, osjećajni i suosjećajni članovi zbora. Ali onda neka na vama svaki vjernik prepozna tko vas je pozvao i čiji ste poslanici. Isus Krist, dobri pastir. To znači crte njegove, njegova pastirstva. Vi predstavljate, vi očitujete, vi živite. A najvažnija, prva crta iz koje onda slijede druge, jest on život svoj polaže za ovce. Vi ćete se prosrijeti uskoro na pod naše katedrale pred Boga živoga, pred Isusa Krista, da biste rekli kako svoj ponajprije život polažete po svema u njegove ruke za njegovo poslanje. Ali onda i drugo, svjedočite da vi polažete sebe cjelovito za ono poslanje koje vam on povjerava. Tako ćete snagom Duha Svetoga ući u onaj dinamizam Isusova svećeništva, služenja Božjem narodu koje traje već 2000 godina. To je događaj, ne kojega smišlja čovjek i kojega može čovjek ostvariti, nego događaj kojega je smislio sam živi Bog, Isus Krist, pobjednik nad smrću i svjedoči nam kako kroz 2000 godina nije crkva opstala zbog njezinih ljudskih organizacijskih sposobnosti, nego zbog njegove božanske prisutnosti među nama i djelovanja osobito po onima koji mu vjeruju, koji mu se predaju u ruke, koji polažu život za njegovo djelo i od toga i na taj način smisao pronalaze. Neka je ponajprije blagoslovljeno sve ono što će Isus Krist snagom svoga duha u vama ostvariti u sakramentu svetoga reda, a onda neka je blagoslovljeno sve ono što ćete nastojati činiti u poslanju koje vam se povjerava. Pratila vas na tom vašem putu svećeničkog predanja žrtve i ljubavi Isusova majka, koja je i naša svećenička majka na poseban način. Neka tako bude. Amen.